kako možete zaključiti da vam neko baš i ne želi najbolje u životu. Oni vam stalno povlađuju. Najosnovniji primjer jeste primjer onih roditelja koji sve dopuštaju svojoj djeci. Oni misle da je to dobro za njih, pa to je moje dijete, pa ja ću sve da mu dopustim, ja ga nikada neću kazniti, i onda dijete vlada. I onda roditelji misle da time čine dobro djetetu, zapravo čine potpuno suprotno od dobroga. Dakle, stalno povlađivanje je suprotno od dobre želje i dobrog činjenja prema osobi.